Veliki pozdrav svima, evo nas, tema dana 2. Tema dana 2, kako biti na oprezu, na što morate paziti kad vam netko servira jedan narativ koji su danas pokušali servirati kripto zajednici preko nekoliko velikih stranica. I ovo je tema koju treba proći. Neki početnici će naučiti mnogo iz ovoga, a ljudi koji su malo duže u kripto svijetu možda će se i oni prisjetiti kako stvari funkcioniraju. Danas je puštena informacija i to kao screenshot, razumijete, ono vrhunski Photoshop, da je Bitcoin najpretraživaniji pojam u Sjedinjenim Američkim Državama uz one pojmove it's happened, događa se, kreće, Amerikanci su poludjeli, dolazi bull run, svi će početi kupovati. Međutim, ljudi, znate koji je najpretraživaniji pojam u Americi? Sad ćemo doći do Bitcoina pa ću vam sve pokazati u 90 dana što se tu događa. Međutim, u Americi je najpretraživaniji pojam Amazon, riječ Amazon, vrijeme, weather. U Americi je najpretraživaniji pojam zadnjih 15 sati, nećete vjerovati, što sa ostacima šunke? Ljudi to pretražuju. Ljudi pretražuju kako prevariti rulet. Zato je izašla ona priča da je neki frajer koristio umjetnu inteligenciju pa dobio na lotu. Sad cijela Amerika pretražuje fore kako prevariti rulet i sad svi spremaju se za Las Vegas. Ne pretražuje niko živ Bitcoin. Ovo vam je, ljudi moji, 90 dana, čisto da vidite, stavit ću vam ovako. Ovo vam je 90 dana situacija na Googlu, interes kroz vrijeme, pojam pretrage riječi Bitcoin. Znači, u 90 dana doslovno, ok, imali smo prošli mjesec nešto malo sitno, malo više pretragu i to, međutim, Amerikance doslovno još uvijek nije briga za Bitcoin i kad sve ovo vidimo, vidimo biti što se događa. Sve što se događa i gore i dolje, trend gdje god da igre, ide cijena, kupovine, prodaje i tako dalje, to vam sve rade veliki igrači, masa još nije krenula i uvijek kad želite provjeriti takve stvari, odete na Google Trend, upišete, pogledate riječ, pogledate za koju zemlju se što pretražuje i nema šanse da falite. Vidimo se uskoro u najnovim videu, u najnovim vijestima. Veliki pozdrav!